Vjerujem da ste mnogi podržali prosvjed protiv izgradnje LNG plutajućeg terminala u Omišlju ove subote. Bilo je jako puno ljudi, potpisuje se peticija na mnogim mjestima, a danas je održan okrugli stol u Omišlju na temu štete od korištenja morske vode i spojeva na bazi klora u radu LNG terminala. I upravo su s nama i dvije sudionice ovog okruglog stola. Želja nam je u biti, evo, i da kažemo o čemu se razgovaralo na samom okruglom stolu. S nama su Marijana Cvjetić-Piršić, predsjednica Eko udruge Kvarner, i Milvana Arko-Pjevac, biologinja. Sada ćemo pozdraviti, dobro nam došli. Hvala vama na pozivu. Vjerujem da ste zadovoljni sa odazivom ljudi na prosvjedu. Jako dobra atmosfera, jako dobra energija. Ono što je jako bitno, to nije stranačko pitanje. To je pitanje svih stanovnika Kvarnera, jer glavni strateški interes države bi trebao biti njeni stanovnici i lokalna zajednica. Porodice koji su nukleus društva. Dakle, ako vi imate stabilnu lokalnu zajednicu i ako ih imate puno, njih bit će i stabilna država. Evo, meni je bitno kao, dakle, osobe koja živi ovdje na ovom području znati malo više detalja, više podataka. Dakle, vi kao biologinje najbolje i poznajete ovaj naš kraj, znate što se događa u moru sada, dakle, kad nemamo ovo postrojenje, kakve su, dakle, to i kakva je to bioraznolikost koju posjedujemo ovdje i što bi se eventualno moglo dogoditi kada bi ovo postrojenje bilo ovdje. Pa evo ga, ja se bavim već istraživanjem mora bentovskim zajednicama 30 godina u radu u Prirodoslovnom muzeju Rijeka. Međutim, ovo je puno složeniji problem, pogotovo što se tiče živog svijeta, jer planirani rad plutajućeg LNG terminala radi po otvorenom sustavu, znači koristi vodu iz mora za uplinjavanje, toplinu iz mora, kako bi se za uplinjavanje plina, znači iz tekućeg u plinovito stanje, pri čemu koristi i smanjuje i vraća nazad u samu sredinu more ohlađeno za 7 stupnjeva Celzija, što je izuzetno velika razlika. Znamo da organizmi koji žive u našem riječkom zaljevu, inače organizmi, da su vrlo osjetljivi na razlike u temperaturi. Oni imaju jedan optimum rasta raspona 10 stupnjeva. Naravno, neki preferiraju malo više temperature, neki možda niže, ovisno o vrsti. Međutim, taj 10 stupnjeva je taj neki optimum za njihov rast i razvoj, a sve ono što prelazi optimum dovodi do nekog stresa. Ne znači da će se vrste nestati, ali one mogu, neke možda i oće, a ove druge vjerovatno će bitno smanjiti svoje rasprostranjenje, svoju abundaciju unutar zajednica. I to je jednostavno, osiromašujemo zajednice, a osiromašenjem zajednica zapravo remetimo i neku ekološku ravnotežu. Problem s ovim otvorenim sustavom je u biti korištenje klora u svrhu antiobraštaja u cijevima rashladnog sustava i naravno velike količine klora kako bi se ubili organizmi, kako zapravo ne bi došlo do zastoja u radu tog sustava, i naravno izbacivanje opet sa tom hladnom vodom i klor koji je vrlo reaktivan, koji se brzo spaja sa svim drugim tvarima koje sam mora. Ono što je zapravo opasnost je da se spoji sa organskim tvarima i stvaraju biti toksične spojeve koje imaju i svojstvo bioakumulacije. Inače, u našem riječkom zaljevu ima još drugih toksičnih tvari, kao što su poliklorirani bifenili, čak imamo i DDT-a isto, i to su zapravo sve tvari koje pokazuju svojstvo bioakumulacije. Znači da će se kroz hranidbene lance, iako ih u more su vrlo niske koncentracije, kroz hranidbene lance, znači od zooplanktona prema onim primarnim, sekundarnim članovima u tom hranidbenom piramidi, kad dođu, ne znam, do ribe, do ptice, te koncentracije su mnogo veće, znači te se tvari talože uglavnom u masnim i drugdje, ali najviše u masnim tkivima, i na neki način kroz tu ribu kojim se hranimo dođu, evo ga, i na naš tanjur. Prema tome, sustav je sa takvim načinom korištenja tehnologije tog otvorenog sustava sa hlorom, gdje će se smanji temperatura vode i unest klor u samu sredinu, izuzetno štetan. Štetan je, inače, studija pretpostavlja da ima nekog utjecaja, međutim, to se minimalizira utjecaj.
to je kao sve lokalno, međutim mi gledamo Riječki zaljev kao jedan ekosustav poseban. Inače Riječki zaljev u Riječkom... Nije previše duboko, ako se ne varam, 30 nije, metara. Nije, on je relativno plitak, negdje malo nešto više od 60 metara, s tim da su, da je te najdublje, najveće dubine su biti u središnjem dijelu Riječkog zaljeva, gdje je mulj, gdje mnogi organizmi, ti koji žive dublje, uglavnom su i osjetljivi na te neke promjene temperature. Što će se dogoditi, teško je za reći. Zašto je teško za reći? Zato što zapravo niti nemamo pravih sustavnih istraživanja. Zadnja sustavna istraživanja bila su u svrhu isto strateške procjene kod izgradnje Dine pred 40 godina. To je bila ekološka studija Riječkog zaljeva koju su radili naši instituti iz Rovinja, Zagreba i Splita. Prema tome, o čemu govori? S današnjim klimatskim promjenama, gdje smo svjesni u kratkim razdobljima velikih promjena temperature, znači nije samo da nam se mijenja naglo temperature, nego se i ti ekstremi povećavaju. Zime su puno hladnije, mi imamo situacije da nam je u zimi stupac morske vode 8 stupnjeva, a ne recimo 10-12 kako se predvidilo studijom. Ili ljeti topline koje su zapravo velike, stratifikacija koja se javlja, kako će se to događati, kako će se kretati te vodene mase, da li će to stvarno biti samo ograničenje do nekih 400 metara utjecaja od obale, pa to je stvarno teško za reći, zato što evo ga, svi fizički oceanolozi, a bez poznavanja hidrodinamike morskih masa, bez tih termohalinih svojstava i kretanja tih vodenih masa, zapravo je nemoguće skoro dati ono točnu procjenu. Rade se matematički modeli, ali kad nemate istraživanja, nemate podataka, onda je to sve stvarno vrlo, vrlo upitno. Da, s druge strane će onda druga strana reći, ma neće biti nikakvih problema, sve će biti u redu, ali u biti s druge strane dajete nam tu jedan ton zabrinutosti da ne bi mogli jesti ribu, dakle, s ovog našeg područja, da ribari bi, dakle, ostali bez posla što se tiče Kvarnera. A što je bilo s kupačima, koliko taj klor utječe, dakle, i na turizam? Onda u tom pogledu? To su opet sve neke, recimo, paušalne procjene gdje, rekla sam da stvarno je teško predvidjeti šta će se dogoditi, međutim, utjecaj, svaki čovjekov utjecaj je negativan na postojeću prirodu, a sa klorom se može dogoditi da on, inače je i studijom to zapravo potvrđeno, da će doći do štete fitoplanktona. Fitoplankton je jedan osnovna karika uopće za funkcioniranje cijelog sustava. Može se u određenim uvjetima, kad su velike topline, kad se na ta stratifikacija napravi, što će još ova hladna voda dodati pogošati, stvoriti uvjeti da nema komunikacije morskog dna sa površinom. To se javlja različito tijekom godine i može doći do sahranjivim solima koje će onda ostati u gornjem sloju, do naglog cvata ili razvoja fitoplanktona ili njihovog uginuća, gdje će se stvarati te pjenaste mase koje onda mogu dodatno štetno djelovati na turizam. To se događa u Jadranu, to nije ništa novo, a sa ovakvim klorom i svojim djelovanjem to može biti dodatno još problematičnije. Što danas, koji su stručnjaci stvari bili prisutni na okruglom stolu i što su oni rekli? Doktor znanosti Carlo Francozini sa Trščanskog sveučilišta, i to je jako bitno za reći, jer kad je bio planiran terminal LNG u Trstu, onda su stručnjaci napravili svoju kontrastudiju da dokažu da to nije prihvatljivo, baš zbog utjecaja klornih spojeva na more, koje je vrlo osjetljivo, i LNG terminal se nije napravio, jer se shvatilo i dokazalo. Dakle, to nije bilo mišljenje prosječnog čovjeka, laika. To je bilo znanstvena podloga stručnjaka morskih biologa koji se time bave, koji su to dokazali. Nakon toga su predstavili svoju kontrastudiju u HND-u u Zagrebu, i tada je ministrica Holly 2012. godine u 5. mjesecu zabranila tvrtki Adria LNG da koristi tehniku open loop, dakle korištenja mora za reuplinavanje, i time samo klora protiv obrasta, jer su to koncentracije puno veće. Ono što je jako bitno za naglasiti, da to nije nikako isto usporedivo sa kloriranjem vode za piće, niti bazena, zato što u tom slučaju klor služi za dezinfekciju, a ovdje klor služi za ubijanje svih moguće organske tvari, što su puno, puno, puno veće koncentracije.
Imamo prilike vidjeti projekciju, dakle, onoga što su zamislili za to područje, odnosno evo sadašnju situaciju. To je jedno specifično područje, tako što se tiče mikrolokacije. Ako se samo mogu nadovezati, LNG terminal kod Roviga je snimljen, postoje fotografije i dokazi kilometarske morske pjene koji su biti ugrnuli organizmi i sud je presudio da je LNG terminal kod Roviga kriv za zagađenje. Dakle, na kojim lokacijama postoji ovakav sustav gdje se može vidjeti koje su štete nastale nakon? Pa to je upravo kod Roviga gdje su radnici tog LNG terminala slikali zaista kilometarsku pjenu i koji i dalje koriste open loop, a postoji istovremeno terminal u Liguri koji koristi closed loop. A obe kompanije trebaju profit. I ova closed loop, dakle zatvorena petlja, zatvoreni sustav je manje štetan nego otvoreno gdje stalno se ubacuje nova dozaža klora, pogotovo u onom prvom momentu kad morate ubaciti još puno veću koncentraciju da krene, jer on onda pada. Dakle, samo je stvar profita. Gospodin Frančić je u Omišlju 15.11. pred preko 400 ljudi u sklopu javne rasprave o studije u vezi LNG terminala na otoku Krku rekao da je njemu bitan profit i da on ne misli žrtovati 1 ili 2% plina sa broda za reuplinjavanje, jer je to njemu 1 do 2% profita. I zato je uvijek pitanje, nije pitanje projekt da ili ne, nego je pitanje kakav projekt sa kakvom tehnologijom. Ali u ostalom, i da bude sve savršeno, ako je svih 7 JLS na Krku jedinstveno, svih političkih opcija, ako je Skupština PGŽ župan rekla jedinstveno odluku da su protiv ovakvog LNG-a, pa zar je nije onda silovanje demokracije, nametanje volje Zagreba i nekoga i pitanje uopće zbog čega? Zbog čega ako je već odobrena lokacijska dozvola, ako je u prostorno-planskoj dokumentaciji općine Omišalj i Primorsko-goranske županije kopneni LNG terminal? Dakle, ima dokumentaciju. Zašto se sad forsira FSRO floating storage regasification unit? Zašto se sad to forsira, a odobreno je za kopneni terminal? Dakle, nismo protiv novih postrojenja, dakle nismo protiv plina, nego jednostavno protiv ove tehnologije koja protiv se sada loših nudi. Projekata. Ovo je izuzetno, s ovakvom tehnologijom, na ovakav način, izuzetno loš projekt. Smatrate li da ćete uspjeti? Evo, pa ja i kao udruga, ali kao i cjelokupna naša zajednica, biti glasni od onih koji žele. Ja se nadam da hoćemo, jer treba biti uporan. Dakle, treba se boriti. Treba se boriti i biti uporan, ne odustajati. Jer najgore je kad kažete ništa se tu ne može učiniti. Morate uvijek probati učiniti sve moguće što možete i ići do kraja. Dakle, postoje rješenja za bolji način rada ovog terminala, a to bi značilo onda i bolje uvjete, dakle, našeg mora i života u moru. Pa ne samo u života u moru, i života nas koji smo, evo ga, živimo u tom priobalju koji je zapravo izložen jako velikim pritiscima. Vi znate da u našem obalnom dijelu Riječkog zaljeva imamo velike gradove, naselja. Kad gledate sve obale osim Cresa, recimo, su već okupirane, izrazito izražena litoralizacija. Industrija, brodogradilišta, luke, terminali, marine. Prema tome, to je jako, jako veliki problem. Evo, za našu budućnost, za naš bolji život, mi se moramo držati i održivi razvoj. Mi možemo imati industriju, ali sa novim tehnologijama koje, znači, i uz to još čuvaju naš okoliš i našu prirodu, koja nam je, evo ga, bez resursa koje imamo, sigurno nam ne bi i život bio, sigurno će nam život biti manje kvalitetan i bit ćemo izloženi raznim možda i toksičnim tvarima koje ćemo unositi u naše tijelo. Mislim, to već se sad i događa, koliko smo toga svjesni nismo, ali evo ga, zbog toga se trebamo svi mi boriti koji stanujemo u ovom području.
Pa malo govorimo o ovim toksičnim dijelovima koje se nalaze u moru, a koje konzumiramo svakodnevno. Imate li konkretne nekakve podatke koje su to namirnice koje su nam već sada uništene? Pa ja sad ne mogu o tome toliko govoriti, međutim ima ljudi, jedan sam znanstveni članak pročitala gdje recimo su u sardeli našli policikličke, zapravo radi se o mikroplastici i nanoplastici koji su našli u tkivu i vjerovatno istraživanja na dupinima gdje su isto našli te toksične tvari, poliklorirane bifenile i još neke čak okside klorida. Prema tome dokazana je ta akumulacija kroz organizme. Što mi unosimo, kako se hranimo, ne samo kroz more, kroz sve drugo. Međutim, to je i tema možda za neke stručnjake koji se stvarno bave tome, iako mislim da bi tih istraživanja trebalo biti mnogo više. Dosta se radi u novije vrijeme, ali pitanje da li dovoljno i pitanje koliko stvarno možemo otkriti izvor od kud nešto dolazi. Vrlo je teško, ali podataka ipak sve više ima. Eko udruga Kvarnera po ovom pitanju, dakle, što će činiti dalje? Pa daljnji su koraci, sad grubi zaključci današnjeg okruglog stola su da je ova tehnologija neprihvatljiva, da se studija mora odbaciti ovakva kakva je, jer ima jako puno manjkavosti, nedorečenosti i tako dalje, i da projekt je najbolje raditi u sinergiji sa nečim drugim. Dakle, vi ako imate otpad hladne mase, a trebate, imate postrojenje koje treba tu hladnoću za rashlađivanje, onda je najbolje raditi u sinergiji. Dakle, bilo bi najbolje kad bi bio mali kopneni terminal, možda sa pratećom malom plinskom elektranom koja bi podržavala obnovljive 10% gore dole u minuti, jer Krk ide prema tome da bude 100% obnovljiv u smislu energije, dakle 60 megavata solara, 30 i nešto megavata vjetra i možda 2 mega biomase, i da imate malu plinsku termoelektranu koja će to podržavati. Ali ne treba raditi velika postrojenja suludo bez zaista konzultiranja struke. Ovo je danas su bili zaista stručni ljudi koji se cijeli život bave i kemijom i biologijom i strojarstvom, koji imaju nešto pametno za reći. Ministarstvo bi trebalo surađivati i biti otvoreno za takve rasprave i biti sretni u biti što imaju takve stručnjake koje mogu konzultirati i koji mu u biti svoj konzulting daju besplatno. Evo, nadamo se da će nas čuti i da neće profit biti iznad građana naše županije koji su rekli glasno ne ovakvom načinu izrade. Ali i to je nepoznanica, jer ne postoji cost benefit analiza kolika je otkupna cijena, kolika će biti prodajna cijena, ko su kupci, koliki su gubici u turizmu, koliki su gubici u ribarstvu, koliki su gubici u vrijednostima nekretnina, u kvaliteti života. Dakle, koliko bi trebao položiti tvrtka bilo koja LNG za osiguranje općini Omišalj njenim stanovnicima u slučaju havarije, ali unaprijed, ne naknadno ih ganjati, nego unaprijed. Kad bi se napravila takva cost-benefit analiza, plus ovo sve što bi struka trebala reći, i da ministarstvo posluša, onda tek možemo reći je li projekt valjan ili ne. Ali na ovakav način, sa ovakvim silovanjem demokracije, ne slušajući struku, to je totalna katastrofa. Evo, potpuno se slažem s vama. Zahvaljujem što ste bile danas ovdje. Evo, i želim puno uspjeha u daljnjoj borbi. Jedino to tako mogu i nazvati.